Lijep pozdrav dragi moji i dobrodošli na moj kanal Gamela Sweetheart. U ovaj video pokazat ću vam kako možete vrlo jednostavno da napravite čokoladne krune s kojima možete ukrašavati sve vaše torte i kolače. Ove sličice kruna našla sam na internetu, isprintala ih i isjekla. Ova velika kruna je dimenzije 15 puta 6 cm, a ova manja je 7 puta 2 cm. Koristit ću jednu čvršću kesicu za zamrzivač koju ću iskružiti i na nju ću pričvrstiti trakom ove sličice od kruna. Od celofan folije napravit ću male fišeke koje ću napuniti sa topljenom čokoladom i sa njima ću iscrtavati krune. Od ovog listića celofanske folije pravougaonog oblika napravit ću fišek. Kada prepolovite i ovdje otprilike polovina i od te polovine nađete otprilike sljedeću polovinu, u stvari 1/4, tu ćete početi da motate foliju i da je oblikujete u kupu. Ovaj završetak našpricat ću sa vodom i pritisnuti i ona će se zatvoriti. Kada foliju ovako pričvrstim sa vodom, onda ću dodatno zalijepiti i traku. Ovdje sam istopila malo bijele čokolade i sada ću je prebaciti u ovaj fišak. Gornji dio fišaka ću zatvoriti i pričvrstiti sa trakom. Za ovu malu krunu otvorit ću napraviti da bude veoma tanak. Kada se ovako radi sa čokoladom, onda je potrebno da se svaka linija sastavlja jedna sa drugom tako da bi forma bila stabilnija. Kada iscrtate krunu, potrebno je da je odmah tako sa folijom stavite u jednu zdjelicu gdje će ona da se stvrdne i ostane u ovalnoj formi. Za veliku krunu koristit ću crvenu čokoladu i otvor na fišeku ću napraviti malo veći tako da mi linija bude deblja. Kada se ove čokoladne krune dovoljno stvrdnu, onda je potrebno pažljivo da ih odvojite od folije i da je postavite na mjesto gdje želite. Pokušajte što manje da je dirate rukama.
Ovo je jedna manja kruna koju ću položiti ovdje na ovaj muffin ili cupcake. Također napravila sam još par ovih kruna s drugom bojom. Ovo je također jedna mala crvena. Eto, dala sam vam par ideja i trikova kako možete vrlo jednostavno da napravite ove čokoladne krune. Nadam se da će vam se ovaj video svidjeti i da će vam biti od koristi ako vam bude trebalo za neke vaše projekte. Hvala vam puno što ste gledali još jedan moj video. Gledamo se uskoro sa novim receptima i novim idejama. Ljubim vas sve. Bye!